Može li ples djelovati protiv nasilja? Može i mora. Naučili smo to od učenika uključenih u projekt Hip Hop pa Skok, a za njihovo informiranje o nasilju i nenasilju bila je zadužena udruga Praktikum. S početka smo učili koreografiju prije nego što smo krenuli na ples. Išli smo u udrugu Praktikum na edukaciju za vršnjačko nasilje. Imali smo 3 termina po 6 sati. Nakon toga smo dobili diplome da možemo biti vršnjački edukatori u svojoj školi. Mi postajemo osobe koje provode radionice za sprječavanje nasilja između vršnjaka. Projekt je podržala plesna zajednica Atomic Dance Factory, čiji su voditelji i plesači radili s mladima. Nasilje ih smeta. Nije mi u redu, ne sviđa mi se to zato što to povrijedi ljude psihički i fizički i emocionalno. Verbalno nasilje ili nasilje preko interneta koje se najčešće zapravo po meni vidim da se koristi zato što ljudi se ne usude reći u facu nekome nego bolje to preko poruke. Podršku projektu o važnosti nenasilne komunikacije među mladima podržale su i poznate glumice. Mislim da treba pomoći ne samo žrtvama nego i nasilnicima da se probaju postaviti u poziciju žrtve, da proba zamisliti kako bi njemu bilo da ga neko maltretira ili smijava ili općenito da ugrožava bezbrižno odrastanje. Ako vam ne ide baš ples, uvijek se možete okušati u glumi ili nečemu trećem prema osobnom izboru.